Novac. Neki ga imaju, neki ne. Neki su to savladali, ali većina ljudi još uvijek juri za verzijom uspjeha koja zapravo ne postoji. Zamislite dva susjeda. Vozi se potpuno novi Porsche, nosi se sat vrijedan 6 znamenki i živi u kući koja izgleda kao tvrđava uspjeha. Drugi vozi 10 godina staru limuzinu i nosi civilnu odjeću. Tko je bogatiji? Većina nas pokazuje na Porsche. Ali evo hladne istine. Vi samo znate da je prvi čovjek potrošio puno novca. Nemate pojma ima li on zapravo išta novca. Vjerojatno razmišljate o novcu kao o nizu brojeva, tablici ili matematičkoj jednadžbi. Ali upravo tu većina ljudi griješi. Prave financijske odluke ne donose se kalkulatorom. One se donose za obiteljskim stolom, potaknute egom, ponosom, strahom i osobnom poviješću koju niste ni birali. Mi smo emotivna bića koja u svaku investiciju unosimo traume bankovnih računa naših roditelja. Ali evo dijela o kojem nitko ne govori. Većina nas vjeruje da odluke donosi na temelju logike, ali zapravo smo proizvodi svog financijskog DNK. Dolazimo iz različitih svjetova. Ako ste rođeni 1970. godine, u svojim 20-ima ste gledali kako burza eksplodira. Osjećalo se kao zajamčena pobjeda. Ako ste rođeni 1950. vidjeli ste da to desetljećima nije imalo nikakvog utjecaja. Osjećalo se kao zamka. Razmislite o velikoj recesiji iz 2008. Ako ste izgubili dom, vaš pogled na rizik se fundamentalno razlikuje od nekoga tko je u to vrijeme imao 10 godina. Nijedna skupina nije u krivu. Oni jednostavno djeluju na temelju unutarnjih mapa izgrađenih dok su bili mladi. Provodimo živote pokušavajući rješavati današnje probleme koristeći mentalni model star 30 godina. Oni rijetki koji zaista razumiju novac, shvaćaju da je njihovo osobno iskustvo samo 0,00001% povijesti, ali da ono upravlja s 80% njihova mozga. Shvaćaju da su pristrani, a to shvaćanje njihova je najveća snaga. To sada vodi do neugodne istine koju većina ljudi odbija prihvatiti. Financijski uspjeh ne ovisi o tome što znate. Radi se o tome kako se ponašaš. Ovdje se jaz između bogatih i ostalih pretvara u kanjon. Većina ljudi misli da su bogati i bogati isti. Nisu. Ni blizu. Bogatstvo je trenutni prihod. To su glasni, vidljivi statusni simboli. Pokreće ga ego. Trošimo novac koji nismo zaradili kako bismo kupili stvari koje nam ne trebaju. Kako bismo impresionirali ljude koje čak ni ne volimo. To nas dovodi do paradoksa čovjeka u automobilu. Kad vidiš nekoga kako vozi Ferrari, rijetko pomisliš, wow, taj tip je cool. Umjesto toga pomisliš, kad bih ja imao taj auto, ljudi bi mislili da sam ja cool. Koristiš tuđi uspjeh kao rekvizit za vlastitu fantaziju. Ironija je u tome što vozač misli da dobiva divljenje, ali ga zapravo svi ignoriraju i gledaju samo auto. Ego je skriveni porez na tvoj bankovni račun. Bogatstvo je, međutim, ono što ne vidiš. Bogatstvo je auto koji nije kupljen. Opcija koja još nije iskorištena. To je novac pretvoren u najvrijedniju imovinu na svijetu. Kontrola nad svojim vremenom. Razmisli o tome. Ako ti je cilj biti bogat, želiš da svijet vidi tvoj novac. Ako ti je cilj biti imućan, želiš da te svijet ignorira. Bogatstvo je sposobnost da kažeš ne. To je zaštitni sloj između tebe i nepredvidivog kaosa života. Ali sve ovo vodi do jednog velikog paradoksa. I ovo je dio koji će zapravo promijeniti način na koji ulažeš. Većina ljudi misli da su elitni investitori genijalci. Gledaju Warrena Buffetta i pokušavaju kopirati njegove odabire. Ali zanemaruju jedini broj koji zapravo ima značaja. Buffett je fenomenalan investitor, ali njegova tajna nije samo vještina. Njegova tajna je to što nije umro. Od njegovih 100 milijardi dolara neto vrijednosti, više od 90 milijardi došlo je nakon njegovog 65. rođendana. Da je otišao u mirovinu sa 60 godina, kao obična osoba, nikada ne biste čuli za njega. To nije samo investicijska vještina, to je preživljavanje. 99% njegovog bogatstva jednostavno je rezultat toga što je ostao u igri duže od bilo koga drugog.
Ovdje se cijela igra mijenja. Pravi financijski majstori razumiju razliku između biti racionalan i biti razuman. Tablica je racionalna. Ona ti govori da nikada ne otplaćuješ hipoteku s niskom kamatom i da umjesto toga uložiš svaku kunu. Ali čovjek je razuman. Čovjek mora spavati noću. Razumna osoba možda će otplatiti tu hipoteku samo zbog psihološkog mira. Zašto? Zato što najveći rizik za tvoje bogatstvo nije tržište. Najveći rizik je da odustaneš od plana, jer si previše pod stresom, barem ja tako mislim. Oni ne pokušavaju pobijediti tržište svaki dan, samo ostaju u igri dovoljno dugo da složeno kamatarenje odradi težak posao. Zašto je ovo tako teško? Jer su naši mozgovi programirani za trenutno preživljavanje, a ne za dugoročno gomilanje. Više slušamo upozorenja o padu tržišta nego stvarnost sporog rasta. Jer smo programirani da se usredotočimo na tigra u grmlju, a ne na bobice na drvetu. Kratkoročno, pesimizam zvuči inteligentno. Dugoročno gledano, to uništava bogatstvo. Pesimizam zvuči kao da ti netko pokušava pomoći. Optimizam zvuči kao prodajna prezentacija. Ako ti kažem da će svijet sutra završiti, posvetit ćeš mi svu svoju pažnju. Ako ti kažem da će stvari svake godine biti 1% bolje, zjevat ćeš. Ali u svijetu novca optimisti su ti koji bivaju nagrađeni za svoje strpljenje. Oni tržišnu volatilnost ne doživljavaju kao kaznu za pogrešan potez, već kao ulaznicu za dobitke koji dolaze kasnije. Evo još jednog teškog preokreta u razmišljanju. Najopasnije financijsko ponašanje je stalno pomicanje ciljeva. Ako ti očekivanja rastu jednako brzo kao i prihodi, nikada nećeš biti bogat. Bićeš samo bogatija verzija osobe pod stresom. Najzahtjevnija financijska vještina je zaustaviti pomicanje ciljeva. Oni razumiju koncept dovoljno. Vidimo milijardere kako preuzimaju ogromne rizike da bi dobili još više novca koji im ne treba, riskirajući sve što već imaju. To je potpuna ludost. Nedostatak osjećaja za dovoljno jedini je način da osoba s milijunima završi nesretna. Prave financijske odluke ne donose se na proračunskoj tablici, one se donose pred ogledalom. Oni koji razumiju novac prihvaćaju da sreća igra ogromnu ulogu. To ih čini skromnima u uspjehu i suosjećajnima u neuspjehu. Cilj nije biti najpametnija osoba u prostoriji, već najdiscipliniranija. Znaju da za stjecanje i zadržavanje novca trebaju dvije suprotne vještine. Stjecanje novca zahtijeva rizik i optimizam. Zadržavanje novca zahtijeva poniznost i zdravu dozu paranoje. Dakle, koja je promjena koju danas trebaš napraviti? Makni se od kalkulatora i počni gledati svoj ego. Analiziraj svoj financijski DNK. Zapitaj se, kupujem li ovo zato što mi treba ili zato što pokušavam nešto dokazati verziji sebe koja ne postoji? Svaki put kada trošiš novac da bi pokazao ljudima da imaš novac, doslovno umanjuješ bogatstvo koje ti je moglo kupiti slobodu. Prestani pokušavati dokazivati svijetu da imaš novac, kako bi zapravo mogao početi graditi bogatstvo. Novac je ples između tvog bankovnog računa i tvojih emocija. Ako naučiš voditi taj ples, nećeš imati samo brojeve. Imaćeš život koji je uistinu tvoj. Većina ljudi provede život jureći za novcem. Vrlo malo ih ga ikada zaista razumije. Na kraju dana, novac nije stvar matematike. Radi se o tome kime odlučiš biti. Radi se o tome da shvatiš da krajnji povrat ulaganja je mogućnost da se probudiš i kažeš mogu raditi što god želim, s kim god želim, koliko god želim. To je jedina matematika koja je važna. Ako ti je ova perspektiva nešto promijenila, pretplati se. Svaki tjedan istražujemo skrivene mehanizme ponašanja kako bismo ti pomogli ovladati svojim umom. Ostavi komentar ispod. Koju si financijsku naviku naslijedio od svojih roditelja, a koja te zapravo sputavala? Je li to bio strah od tržišta ili potreba da izgledaš uspješno? Pričajmo o DNK koju mijenjamo. A ako želiš ovu mentalnu jasnoću pretvoriti u navike koje ostaju, moraš pogledati sljedeći video o psihologiji poboljšanja od 1%. Vidimo se tamo.